Dobar dan. Dobrodošli na novu vlog. Danas smo na biciklu. Nadam se da neću upasti jer ga nisam vozio jedno 100 godina. Pa zašto smo danas na biciklu? Zato što nema baš posebne potrebe, ali radi tjelovježbe i radi svega. Šta danas snimamo? Danas snimamo top. Trebalo biti top 5, ja sam našao samo top 4. Lokacije koje nikad niste vidjeli, odnosno gdje vjerovatno niste bili u Bosni i Hercegovini. Pa eto, tako čekat ćemo da nađem negdje mjesto da parkiram, neki parkić, pa ćemo onda snimat, vidjeti kako to izgleda i koje su to lokacije. Evo ovako, pošto smo našli park i ulazamo se ovdje, ciklo je jako staro, tako da nešto škripi i sumnjivo mi je, ali evo počet ćemo s prvim mjestom, a to je Kladanj, odnosno Paučko jezero. Paučko jezero je neki dragulj Bosne i Hercegovine, iskreno, a sigurno je dragulj Tuzlanskog kantona, znači nalazi se na putu prema Muškoj vodi i vidjet ćete mali znak gdje ćete skrenuti desno i doćete do njega. Ja vam preporučujem ostavite auto niže tog skretanja, odnosno na samom skretanju pored ima neki improvizovani parking. I onda vam preporučujem da idete pješke do njega, jer je put pun crnogorčnog drveća, to stvarno lijepo izgleda. E sad ćete vidjeti kako to sve izgleda iz zraka, odnosno kako to sve izgleda dronom. Drugo, odnosno druga lokacija, vam je Titov bunker. Do njega ćete doći preko agencija koje se nalaze u Konjicu. Te agencije su uvijek dostupne. Ja sam išao preko jedne, sad ne znam tačno gdje se nalazi. Ne znam tačno kako doći do nje, malo sam zaboravio. Ali ako idete prema bunkeru, na samom skretanju od glavnog puta iz Konjica prema bunkeru se ta agencija nalazi, odnosno imaju tu restoran. Ljudi su stvarno kulturni, sve ono ok. Onda idete prema bunkeru i bunker je priča za sebe, to vam ne mogu pričati, to morate stvarno doživjeti jer je to jedno iskustvo koje morate proći kroz život i morate bar jednom u životu vidjeti šta je to. Sad ću pustiti mali klip kako to sve izgleda, ali samo mali da vam ne bi ubio znatiželju. Treće mjesto, malo dok izbrojim prst, treće mjesto. Treće mjesto vam je Bob staza na Trebeviću, o tomo sam izbacio video prošle sedmice. Do tu dolazite žičarom i tu imate sva upusta kad se popnete gore, sve vam je označeno tako da nema šta. Što se tiče Titovog bunkera i te Bob staze, oni podsjećaju na neko vrijeme koje je bilo prije, odnosno na, eto možete reći, Titovo doba, na olimpijadu i na te stvari koje mi danas ne možemo doživjeti, nažalost ili na sreću, ja ne znam, ali mi to danas ne možemo doživjeti, tako da je ovo iskustvo koje vas vraća možda nekih 40 godina unazad, odnosno u prošlost koja je skoro bila. Tako da, evo sad pogledajte kako to izgleda. Evo, sjeli smo tu na klupu, ovo je to moje staro biciklo, znači svoje zahrđalo, svoje ishrđalo, imam novo, međutim otišla mi ova zadnja felga i treba ga zamijeniti, odnosno treba to popraviti, a meni je malo mrsko. Četvrto mjesto, a i zadnje mjesto vam je Sanski most.
tim gradom sam ja uopšteno, znači, iznenađen i tome, kad sam ošao tamo, bio sam iznenađen toliko da bi se vraćao svake sedmice tamo ako mogu. A najmeđutim, od svega, vodopad Bilha je lijep i sve to, međutim, od svega najljepša je izvor rijeke Dabar i pećina Dabar. Tu dođe Tisanskog mosta i težak je prilaz, pogotovo nekom ko nije malo sposobniji i ako nemate malo sposobniji auto. Međutim, ako možete, tu trebate otići. Sad ćete vidjeti dronom kako to sve izgleda, jer riječ to ipak ne mogu opisati. Eto ljudi, nadam se da vam se svidio video, ako vam se svidio da like, share, subscribe za još ovakvih videa. Vidimo se, čujemo se, čao!